Dobar dan, dragi učenici. Srdačno vas pozdravlja učiteljica Marinela. Dobrodošli na još jedan sat hrvatskog jezika. Za početak, htjela bih da u svoje bilježnice iz hrvatskog jezika napišete nekoliko tvrdnji da za temu boravak životinja u zoološkom vrtu. Pokušajte napisati nekoliko tvrdnji za boravak životinja u zoološkom vrtu. A zatim, ista je tema, boravak životinja u zoološkom vrtu, pokušajte napisati nekoliko tvrdnji protiv. Zašto ste boravak životinja u zoološkom vrtu? Pa ćemo to malo zajedno prokomentirati. Dobro, voljela bih čuti nekoliko tvrdnji zašto ste napisali za boravak životinja u zoološkom vrtu. Možemo vidjeti one životinje koje kada ne bismo vidjeli. Kao, na primjer, žirafe ste napisali, dobro. Pomoć životinjama koje su ozlijeđene, pružanje staništa. Dobro, jako lijepo. Može li nekoliko tvrdnji protiv? Životinje nisu na slobodi. Odvojeni su od prirodnog staništa. Odlično. Vi ste sada izdvojili nekoliko tvrdnji za i nekoliko tvrdnji protiv. Zamislimo sada da sam ja razred podijelila na dvije skupine u kojem ima jednako mnogo učenika. Jedna skupina trebala bi zastupati temu boravak životinja u zoološkom vrtu za. Vi ste za to. A druga skupina, ista tema, boravak životinja u zoološkom vrtu, no vi ste protiv toga. Svaka skupina trebala bi iznositi neke svoje tvrdnje za i neke svoje tvrdnje protiv. I vi biste međusobno raspravljali jedni s drugima. Uljudno biste vodili raspravu čekajući da svako iznese svoju tvrdnju i zatim biste vi dali svoj neki protuargument. Takav način raspravljanja zove se rasprava. Pa mi ćemo danas govoriti o raspravi. Poslušajte sada tekst Zoološki vrt. Učiteljica. Sljedeći tjedan posjetit ćemo Zoološki vrt. Lucija. Ja volim ići u Zoološki vrt jer tamo mogu vidjeti puno zanimljivih životinja. Filip. I opasnih i strašnih. Nika. Zoološki vrtovi nisu dobri za životinje jer žive u ograničenom prostoru, a neke i u kavezima. Lucija. Možda su neka životinje živjela u malim nastambama zoološkog vrta, ali sad su te nastambe veće i sličnije prirodnom staništu tih životinja. Filip. Životinjama u zoološkom vrtu je bolje jer svaki dan dobivaju svježu hranu i ne moraju loviti ili tražiti hranu, a imaju i veterinare koji ih mogu liječiti. Nika. Možda su nastambe danas bolje i životinje imaju hranu i njegu, ali u zoološkom vrtu se nalaze uglavnom divlje životinje koje su navikle na život i lov u divljini i treba im veći prostor za život. Život u zoološkom vrtu im umanjuje prirodne instinkte. Učiteljica. Naravno da je životinjama bolje u prirodi, ali danas su mnoge životinske vrste ugrožene ili je njihova vrsta pred izumiranjem i zoološke vrtovi su jedina mjesta gdje se mogu očuvati pojedine vrste. Jeste li znali da neke vrste životinja postoje još samo u zoološkim vrtovima? Pripremila Iva Krajačić Sokol. Što mi o stavovima djece u tekstu koji ste slušali? Zauzimaju li ova djeca jednake ili različite stavove? Tako je, oni zauzimaju različite stavove za i protiv zoološkog vrta, baš kao što smo mi raspravljali na početku. Slažete li se sa ovom djecom? Neki se slažu, neki ne. Svako ima svoj stav. A koji bi bio zaključak rasprave? Zaključak bi bio da životinjama je bolje u prirodi, ali mnoge životinske vrste su ugrožene
i jedino njihov opstanak je moguć u zoološkom vrtu. Tko iznosi na kraju zaključak u ovoj raspravi? U ovoj raspravi svoj konačni sud ili zaključak donijela je učiteljica. Pažljivo je saslušala obje skupine, to jest možemo reći sve učenike, i donijela je zaključak životinje u zoološkom vrtu zato što je nekima od njih prijeti izumiranje ili uopće ne postoje u prirodi. Pa idemo zaključiti i vidjeti što je to rasprava, što smo rekli. Pa rasprava je zapravo iznošenje različitog mišljenja ili stavova o kakvoj temi u kojoj sudjeluju dvije osobe ili skupine. Dakle, mogu raspravljati dvije osobe o istoj temi različitog mišljenja ili stavova ili dvije skupine, kao što sam objašnjavala na početku. Ista je tema, samo dvije skupine imaju različita mišljenja, kao što su ova djeca imala različita mišljenja o zoološkom vrtu, kao što smo i mi na početku raspravljali o zoološkom vrtu za ili protiv. Što je važno u raspravi? U raspravi se mora poštovati tuđe mišljenje. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Poštujemo tuđe mišljenje kako bismo došli do zaključka. Moramo slušati sugovornika kako bi se izbjeglo nepotrebno ponavljanje činjenica. Moramo slušati, ali ne smijemo ni upadati u riječ. Dok jedna skupina govori, dok jedna osoba govori, vi morate slušati i pažljivo razmišljati o njihovim riječima. Ne smijete upadati u riječ, dakle, to bi bilo vrlo nepristojno. Rasprava mora biti uljudna, pristojna, jasna i moramo u raspravi poštovati tuđe mišljenje. Ovako, vi ćete za domaću zadaću imati zadatak. Tema je računalo u nastavi. Trebate napisati nekoliko stavova za računalo u nastavi, bar pet. I nekoliko stavova protiv računala u nastavi, bar pet. I onda ćemo u razredu imati raspravu. Podijelit ćemo se na dvije skupine i raspravljat ćemo o računalu u nastavi. Iznosit ćemo svoje činjenice, svoje stavove za i svoje stavove protiv. A konačan sud o raspravi donijet ću ja kao učiteljica. Ko bude bolje zastupao svoje stavove, ko bude obranio svoje stavove, ta će skupina biti pobjednik. Eto, dragi moji učenici, to bi bilo sve za danas, a sada krenite razmišljati o stavovima računalo u nastavi. Hvala vam na pozornosti i jedva čekam čuti vašu raspravu.